Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav, dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zlatna dolina. Bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom će uvijek biti izazovno. Zato je dobro kada se iz godine u godinu imate na koga osloniti. BC Hibridi, Pajdaš, BC 525, Instruktor i Majstor dokazali su mnogo puta da imaju kvalitetu koja traje za vrijeme koje dolazi. Uz BC Institut vi ste u prednosti. Nakon što je u proljeće prošle godine odlučeno da se u Virovitičkoj šećerani Viro više neće proizvoditi šećer iz šećerne repe, a u tvornici je ostalo raditi samo 60 radnika i spominjala se mogućnost prerade šećerne trske, no jasno je da ni ta mogućnost ne postoji. Šećerana je zatvorena, a tradicija proizvodnje šećerne repe i šećera na tom području odlazi u povijest. Baš kao što će u povijest s prvim danom mjeseca ožujka i tvornica šećera u Osijeku. Jedina koja će prerađivati slatki korijen je Županjska sladorana, jer repu sa 11.000 hektara u Hrvatskoj može preraditi tek jedna šećerana. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković komentirala je trenutnu situaciju u Hrvatskoj proizvodnji šećera i naglasila da će država pokušati pomoći industriji i proizvođačima šećera. Črne repe. Prije samo 3 godine 750 kooperanata Virovitičke i Županjske šećerane slatki je korijen sijalo na 12.000 hektara. No stanje se do danas drastično promijenilo. Lani je u cijeloj Hrvatskoj pod repom bilo samo 10.500 hektara. Sve manje proizvođača i sve niža cijena šećera na tržištu alarmirali su probleme u tom sektoru hrvatskog gospodarstva. Ovaj sektor je već niz godina u problemu, to ću sasvim jasno i otvoreno reći. Ministarstvo poljoprivrede i Hrvatska vlada doista čine što mogu vezano za povećanje potpora. Sektor itekako naravno ovisi o inozemnim cijenama, tijekovima. Njegovi su problemi počeli sa ukidanjem kvota od 2015. godine, ali treba reći da s druge strane ovisi o proizvodnji u Hrvatskoj. A proizvodnja je na Virovitičkom području drastično smanjena, pa je prošloga proljeća smanjen i broj radnika u šećerani Viro. Spominjala se tada za 60 preostalih radnika mogućnost prerade sirovog šećera, no krajem godine postalo je jasno da spasa nema. U Viru je pokrenuta predstečajna nagodba, a prije nešto više od tjedan dana šećerana je zatvorena. Gotovo je nemoguće naći upućene sugovornike na tu temu, pa niti među radnicima koji su ostali bez posla. Ministrica Vučković problem očitava u smanjenju proizvodnje šećerne repe unatoč osiguranim potporama. Naime, mi smo napravili 3-godišnji program pomoći proizvođačima šećerne repe kako bismo održali te površine. U taj 3-godišnji program je, s obzirom na površine koje danas se približavaju, nažalost 10.000 otprilike hektara, uložen jako veliki novac, dodatan 60 milijuna kuna, čime smo nastali osigurati dovoljnu količinu sirovine za naše šećerane. Očito, to nije bilo dovoljno. Proizvodnja šećerne repe više nije isplativa kao nekad. I nije to ništa novo u Europskoj uniji. Reformom je u posljednjih 15 godina zatvoreno 89 šećerana, a u procesu restrukturiranja europske industrije u starim zemljama članicama od 1991. do 2006. godine prestale su raditi 123 tvornice šećera. Nakon zatvaranja Virovitičke šećerane, u Hrvatskoj su udružene u Hrvatskoj industriji šećera ostale još tvornice u Županji i Osijeku. Pokušat ćemo i dalje podupirati proizvodnju, to je potrebno, zato što ona nosi određene veće rizike. Zahtjevnija je možda od nekih drugih kultura, a što se tiče rada gospodarskih subjekata koji se bave preradom, evo, to bih pričekala sastanak s njima da vidimo na koji način možemo pomoći. To nije isključivo, naravno, posao ni Ministarstva poljoprivrede. Tu su potrebne i određene strukturne potpore iz drugih resora koji im daju, a s druge strane industrija također treba osigurati da te vrste podrške, potpore, investicije su održive, da vraćaju dohodak, da osiguraju rentabilnost i produktivnost, jer sve drugo opet će nositi propast. Propast zbog koje je u Virovitici u posljednjih godinu dana na evidenciji Zavoda za zapošljavanje završilo 180 radnika. A najmoderniji pogon za preradu šećera u Hrvatskoj zatvorio
i zaključao vrata. Resorna ministrica boravila je u Vukovarsko-srijemskoj županiji. U okviru radnog posjeta održan je sastanak sa županom Vukovarsko-srijemskim Božom Galićem i suradnicima, na kojemu je govora bilo o programima i projektima u poljoprivredi na području županije. Ovom su prilikom potpisani i ugovori s dva korisnika potpore iz mjere 641 programa ruralnog razvoja za razvoj nepoljoprivrednih djelatnosti u ruralnim područjima. A nakon sastanka u Vukovaru, ministrica Vučković s predstavnicima županije obišla je županijske strateške poljoprivredne projekte koji su u fazi izgradnje. U CERN-i je tako provjerila stanje na terenu i izgradnje agrotehnološkog centra za skladištenje i doradu voćarskih i povrtlarskih kultura u vrijednosti od 50 milijuna kuna, te radove na drvnotehnološkom centru Slavonski hrast u Gradištu, projekta od 30 milijuna kuna, čiji će korisnici po stavljanju u funkciju biti mikro, mali i srednji poduzetnici drvnog sektora. Obišla je još farmu kokoši nesilica u Soljanima tvrtke Agroklaster, kao i pakirnog centra za jaja iz slobodnog uzgoja malog kapaciteta u Lovasu i tamošnji centar za kompetenciju. Današnji potpisani ugovori otišli su ruke dvojice obrtnika poljoprivrednika. Jedan dolazi iz drvoprerađivačkog sektora, drugi se bavi poljoprivredom i proizvodnjom strojeva za poljoprivredu. Obojica danas vidno zadovoljni, jer bez ovakvih mjera potpore, kažu, bilo bi jako teško. To je skup stroj koji mi sami ne bi mogli isfinancirati, a puno će nam pomoći u daljoj proizvodnji. Znači, išli smo u kupovinu dva aparata za varenje nova, i plus novi kamion, znači dostavno vozilo da možemo razvoziti naše strojeve po cijeloj Hrvatskoj. Obojica su dobila sredstva iz mjere 641 za razvoj nepoljoprivrednih djelatnosti u ruralnim područjima. Maksimalna potpora ove mjere je do 200.000 eura, odnosno 70% vrijednosti projekta. Riječ je o gospodarstvima koji svoju osnovnu djelatnost kombiniraju sa drvoprerađivačkom industrijom. Pero Kolarić i Tomislav Horvat, domaći su poduzetnici koji svoju budućnost vide u Slavoniji. Predanost poslu, obiteljskoj tradiciji i ljubav prema djedovini bila je presudna za opstanak. Volim taj posao i vidim se u budućnosti u njemu. Pa zato što želim ostati u Hrvatskoj. Ne želim ići u Njemačku, u Švicarsku, nigdje. Znači, meni je ovdje lijepo. U Hrvatskoj, znači u mojim Komletincima, u Otoku, najljepše je na svijetu. Da je lako biti i poduzetnik, nije, govore. I kada smo ih upitali jesu li ikada poželjeli baviti se nekim drugim poslom, spremno odgovaraju. Iskren da vam budem, nisam. Ja se i supruga borimo se jako puno. Znači, od ujutru do navečer. Znači, biti obrtnik u današnje vrijeme, morate biti aktivni 24 sata. Država ima tu dosta mjera koje mogu pomoći i pogurati u početku. Samo treba imati dobru ideju i treba jednostavno biti predan tom što se radi. Potpisivanje ugovora u Vukovaru nazočila je i resorna ministrica Marija Vučković. Projekti su vrijedni 1.100.000 kuna, a bespovratna potpora iz programa ruralnog razvoja je 760.000 kuna. Riječ je o drvoprerađivačkoj djelatnosti i o proizvodnji namještaja također. Ministrica naglašava kako su cijeli tim i ona osobno motivirani napretkom slavonske i hrvatske poljoprivrede povezane lancima opskrbe. Investicije, kaže, nisu sporne, sredstva su značajna i velika. To jesu gospodarski programi za poljoprivredna zemljišta i to je povezivanje svih u lancu opskrbe hranom, to je neignoriranje prerađivačke industrije, jer ona će na taj način najbolje poticati primarnu poljoprivredu i primarnu proizvodnju. A bez podizanja produktivnosti i konkurentnosti nema jačanja hrvatske poljoprivrede. Da bismo opstali, moramo imati proizvodnju, odlučna je resorna ministrica. U tome se slaže Vukovarsko-srijemski župan koji je na sastanku ministricu poljoprivrede upoznao s nizom aktivnosti u poljoprivrednom sektoru na istočnije županije. Danas smo održali sastanak sa ministricom ovdje sa temama koje smo mi najavili teme i ja sam izuzetno zadovoljan odgovorima koji smo dobili ovdje, a to je prije svega nastavak, završetak naših investicija
koje smo započeli. Neke od investicija u domeni su strateških projekata, vrijednih na stotine milijuna kuna, a u njima financijski sudjeluje i Ministarstvo poljoprivrede. Agrotehnološki centar za skladištenje i doradu povrtlarskih i voćarskih kultura trebao bi proizvođačima s područja županije omogućiti bolje uvjete poslovanja te služiti za obavljanje različitih aktivnosti. Poslovanje centra bit će utemeljeno na izgrađenim logističkim kapacitetima, prvenstveno hladnjače za skladištenje i čuvanje voća i povrća, te pratećih objekata za prihvat, sortiranje, pakiranje i daljnju distribuciju svježeg voća i povrća koje se proizvodi na području Vukovarsko-srijemske županije. Time će se stvoriti preduvjeti za povećanje proizvodnje na proizvodnim površinama na kojima se do sada te kulture nisu uzgajale zbog nedostataka skladišnih prostora, istaknuo je direktor centra Mirko Bošković. Smatram da je to i jedan jedini izlaz, odnosno put za Slavoniju. Mi moramo biti svjesni da se ne možemo fajtati sa, ne znam, Argentincima, Ukrajincima, Mađarima. Moramo doći u poziciju da sutra radimo visoko dohodovne kulture, a upravo radimo takav program da to tim našim proizvođačima omogućimo da budemo njihov servis te priče. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković, koja je u sklopu svog radnog posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji obišla agrotehnološki centar koji se nalazi u poduzetničkoj zoni Zagrađe, u Cerni, istaknula je zadovoljstvo viđenim. Jako mi je bilo vrijedno danas čuti da kod agrotehnološkog centra već je 180 poljoprivrednika iskazalo interes da koristi usluge kojima će njihovi proizvodi dobiti dodanu vrijednost, te će dobiti neophodnu logističku pomoć za okrupnjavanje kakva nam i treba da bismo pronašli svoj put za tržište. Riječ je o razvojnom projektu od strateške važnosti za područje najistočnije županije vrijednom 30 milijuna kuna, a bit će smješten na izlazu iz Cerne prema Babinoj Gredi. Općinski načelnik Goran Begović naglasio je važnost izgradnje ovog centra u Cerni, jer on otvara velike mogućnosti razvoja tog kraja. Ovaj budući agrotehnološki centar nije područje predviđen samo za područje općine Cerna, nego za područje cijele županije. Tako da sam siguran da kad se pusti zapravo u pogon, kad svi radovi budu gotovi, da će biti jedan zamah dodatni i zapošljavanju i razvoju gospodarstva na ovome području. Ministrica poljoprivrede obišla je i drvno-tehnološki centar Slavonski hrast koji se nalazi u poduzetničkoj zoni Ambarine u Gradištu. Veseli me što i ovdje kod drvno-tehnološkog centra potvrđuje se ista priča da drvoprerađivači već pitaju kad će biti gotovi, kad će moći koristiti ove usluge dodane vrijednosti. Sama infrastruktura bez korištenja od udruženog privatnog sektora, a smisao je to i jednom i drugom projektu, ne može ispuniti ono što je zadaća i ne može stvoriti dodanu vrijednost. Inicijator projekta vrijednog približno 25 milijuna kuna je drvni klaster Slavonski hrast. Nositelj projekta je Vukovarsko-srijemska županija, a projekt provodi Centar kompetencija DOO za istraživanje i razvoj. Korisnici infrastrukture i opreme bit će mikro, mali i srednji poduzetnici prerađivači drva s područja Vukovarsko-srijemske županije. Vidjeli ste da je sama tehnološka linija i sve ostalo posloženo, znači da čovjek koji želi se baviti preradom drveta, ovdje može dobiti sve potrebne informacije, sve potrebne kalkulacije za taj proizvod, isto tako i tržište. Zadovoljni su i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Zadovoljen sam projektom koji kako teče, kako se napreduje. Danas i kroz razgovore sa ministricom i suradnicima da će osiguran biti novac za završetak ovog projekta. I ovaj projekat koji znači puno za nas, za nove proizvođače, za dodanu vrijednost. Cilj ovakvih projekata je jačanje konkurentnosti i uravnoteženje regionalnog razvoja kroz razvoj regionalne infrastrukture, poručeno je u obilasku. Znači, tu su troetažne voliere gdje oni imaju gnjezda, hranu i vodu. Samo tu jedu, piju i spavaju. Znači, ovo je popodne oko 5-6 sati, oni svi uđu. A većinu vremena koke nesilice na farmi u Soljanima provedu vani na otvorenome, nastavio je pojašnjavati voditelj klastera proizvođača jaja Ivica Baričević resorne ministrici. Jaja nose u ta svoja gnjezda i ova traka kupi jaja i donosi tamo do sortirnice. Traka funkcionira. Nije upaljena.
puštamo tri put dnevno. Znači ujutro oko 9, 11 i oko 1. Vrlo je glasno u ovome kokošincu, a kako i ne bi kada je u objektu smješteno čak 6000 kokoši. Resorna ministrica je i ranije upoznata s ovim projektom dok je bio u tek predizvedbenoj fazi. Uvijek ističem baš ovaj primjer, zato što je ovo meni najkonkretniji primjer spajanja plave i zelene Hrvatske koje sam ja vidjela, kojeg sam ja vidjela u tih nekoliko godina. Ovo je konkretan primjer koji je okupio mlade i male proizvođače unutar kojega su aktivirani zapušteni objekti kako u Soljanima, tako i kod 18 kooperanata koji na svojim gospodarstvima danas drže između 5 i 6 tisuća koka nesilica. Ja sam kooperant sa Agroklasterom, imam 700 koka. Evo, počeo sam se širiti, ali širio bi se još i više da dobivamo ovo državno poljoprivredno zemljište koje teško ide i sve sporo, ništa se ne zna, jel? Pa sad evo vidit ćemo. Ali evo, zahvalan sam Agroklasteru što imam priliku raditi taj posao da ne moram ići napolje kao ostali. Samo kod Krunoslava Alića na gospodarstvu u Privlaci bude od 650 do 680 komada jaja dnevno, a u Vrbanji pak kod proizvođača Miroslava Nekića i više od toga. Trenutno na farmi je 800 komada, s tim da evo, sa 8 mjesecom planiramo ići na pun kapacitet od 1350. Nećemo se obogatiti, ali evo, zaposlili smo jednog radnika na farmu, znači što je već dobra priča. S tim da evo, povećavamo sada, znači u toku godine, i pokušat ćemo to da održimo za sada. Sve ovo je i pokrenuto s ciljem zaustavljanja ljudi u odlasku i aktivacije zapuštenih objekata. Jedna peteročlana obitelj može fino živjeti od ovog posla. U to se obilaskom farme koka u Soljanima uvjerila i ministrica, koju su voditelji predstavnici županije proveli kroz pogon u kojemu je danas zaposleno nekoliko radnika, uključenih u brigu i prikupljanje na tisuće jaja bez genetski modificiranih sastojaka, za što Agroklaster ima i certifikat. U okviru ove farme je i pakirni centar. Na dan ovom trakom i kroz klasiranje samo ovdje prođe 6000 jaja iz slobodnog uzgoja koja se potom distribuiraju na tržište. Pronašli svoj put i tržište i do hotela i do trgovačkih lanaca. Nije to tek tako došlo. Evo, ja imam sreće i to me motivira znati kako su teško i uporno do toga dolazili. U Hrvatskoj se danas uzgaja 2 milijuna koka nesilica. Oko 1,5 milijuna se drži u obogaćenim kavezima, a negdje oko 600 tisuća je u podnom načinu držanja, dok je svega 50 tisuća u slobodnom načinu. Ako se kooperanti Agroklastera nastave širiti onako kako su i izrazili želju, statistika bi mogla biti još povoljnija. I u Lovasu se nalazi jedan od pakirnih centara malog kapaciteta. Kroz tamošnju pakirnicu dnevno prođe 2500 komada jaja. Iz tog je razloga završetak boravka resorne ministrice bio baš u ovoj općini, u kojoj je razgovarala s predstavnicima općinske vlasti u zgradi Centra za kompetenciju. Sve one proizvođače koji imaju nešto skromniji budžet za predstojeću sjetvu i kojima je cijena jedan od eliminirajućih faktora prilikom odabira i kupovine sjemena, za vas smo pripremili nekoliko hibrida u standard grupi. Kako ne biste stekli dojam da se radi o hibridima nešto slabijeg potencijala rodnosti, ovim putem vam donosimo dodatne informacije kako biste dobili realnu sliku. Činjenica kako smo novi hibrid stavili upravo u ovu grupu jasno pokazuje kako smo vodili računa o činjenici da svi vi koji imate ovu razinu proizvodnje imate na raspolaganju nove i moderne hibride vrlo visokoga potencijala rodnosti. KVS Filip pripada podozrijevanju sredini V grupe 500 ili nešto malo ranije od toga. Zbog svojih morfoloških osobina hibrid ostavlja odličan dojam jer u konačnici formira vrlo homogen usjev i prije svega jako lijep i atraktivan klip. Proizvodnja zrna u istočnim i središnjim područjima Republike Hrvatske te berba u klipu za sve proizvođače diljem Republike Hrvatske u spomenutom je segmentu ranije bit će, vjerujem, potpuno zadovoljstvo svojim hibridom. Hibrid koji je posljednjih 6 proizvodnih sezona
vrlo popularan u intenzivnoj proizvodnji zrna, vrlo raširen i poznat diljem Republike Hrvatske, a to je hibrid Balasko, i koji je u navedenom periodu ostvarivao najviše i rekordne prinose zrna, još je jedan pokazatelj kako smo navedenoj skupini proizvođača osigurali moderne hibride najboljih osobina i visokoga potencijala rodnosti. S obzirom na to da pripada samom početku FAO grupe 400, prvenstveno je popularan za proizvodnju zrna, ali pojedini proizvođači ga beru u klipu ili pak koriste za pripremu silaže u ranim rokovima ili u sjetvi za postanu silažu nakon prvih otkosa ljuljeva, djetelinsko-travnih smjesa ili pak nakon košnje raži u svrhu proizvodnje bioenergije. Na posljedku, jedan hibrid iz vrlo ranoga segmenta za one najranije rokove žetve ili vrlo kasne i postrane rokove sjetve. I u svim navedenim slučajevima za proizvodnju zrna je hibrid Cabrinius. Budući da se radi o vrlo ranome hibridu iz FAO grupe 200, svakako su proizvodne mogućnosti ograničene zbog pripadajućeg segmenta dozrijevanja i slijedom toga logično je pozicionirati takav hibrid u niži cjenovni razred. Generalno se osvrćući na čitavu ovu skupinu hibrida, jasno je kako smo ovoj grupi proizvođača pristupili krajnje profesionalno i odgovorno i kako smo osigurali nove moderne hibride visokoga potencijala rodnosti bez obzira na možda nešto skromnije uvjete u proizvodnji. Na kraju dodatna informacija, a to je činjenica kako će navedeni hibridi iz ove grupe, osim standardnim tretmanom fungicidom protiv bolesti, biti dostupni i kao dodatno tretirani insekticidom protiv štetnika i insekata u tlu. U Europi je 90. godina započeo ozbiljan razvoj tehnologije proizvodnje bioplina. Gotovo 60% svih obnovljivih goriva u svijetu proizvedeno je u zemljama Europske unije, a više od 13% ukupne proizvodnje energije dobivena je iz biomase. Unazad 10 godina Slavonija i Baranja su postale bazen za izgradnju bioplinskih postrojenja. Izgradnja takvih sistema direktno je povezana s farmama na kojima se koristi stajnjak za proizvodnju bioplina, a potom i električne energije. Danas u Slavoniji i Baranji postoji 30 takvih postrojenja, no stručnjaci tvrde da potencijala ima za izgradnju 150 postrojenja. Pionir u proizvodnji bioplina je tvrtka Landija iz Tordinaca, koja je 2012. godine započela s proizvodnjom bioplina. Od stajnjaka i kukuruzne silaže dnevno proizvede 24 megavata električne energije. Nakon reintegracije smo se vratili u Tordince. Evo, s obzirom da sam završio veterinu, nekako sam imao viziju da se bavimo uz veterinu i stočarstvom. I evo, uz mog kompanjona u firmi koji je agronom, nekako smo objedinili ratarstvo i stočarstvo i naravno veterinu. 1999. godine skromno je Davor Ađić, poznati stočar i poljoprivrednik ovoga kraja, krenuo laganim koracima u proizvodnju mlijeka. Nabavio je prve krave i započeo je s proizvodnjom koja se tada proširila tordinačkim krajem. Počeli smo raditi tad sa mijom. I u isto vrijeme smo organizirali otkup mlijeka na području Tordinaca, Antina i Korođa, tako da smo tu išli ljudima na ruku, čak smo i mi skupljali mlijeko sa našim vozilom i isporučivali u Miju. Neko je vrijeme funkcionirao ovaj oblik preuzimanja i isporuke mlijeka, no 2011. je donesena odluka o ulasku u investiciju, izgradnju nove, moderne, suvremeno opremljene farme muznih krava. Tu smo povećali kapacitet na 250 muznih krava, ukupno nekih 350 sa suhostajem i odlučili smo se za robotsku farmu, dakle odabrali smo robotsku mužu. Farmalandija je dojučerašnji najveći kooperant tvrtke Megle, koja je prošle godine ugasila svoju proizvodnju u Osijeku, a time je napustila hrvatsko tržište. Nastavili smo raditi sa Megleom sve do, evo, prošle godine kad su se oni povukli iz hrvatskog tržišta. Sad smo u Dukatu već 2 mjeseca.
nemamo problema zbog toga što imamo ozbiljnu proizvodnju. Znači, na dnevnoj osnovi smo negdje na 7500 litara mlijeka i evo, isporučujemo uredno i uredno, moram i to naglasiti što je jako bitno, uredno nam se i plaća. Investirala je ova poznata tvrtka Vukovarsko-srijemske županije i u izgradnju bioplinskog postrojenja snage 1 MW sat, odnosno 24 MW dnevno. Inače je to drugo izgrađeno i stavljeno u funkciju bioplinsko postrojenje u najistočnijoj županiji s ciljem proizvodnje električne energije dobivene od stajskog gnojiva i kukuruzne silaže. Bioplin je jedno postrojenje na bazi 1 MW, evo, sastoji se od dva fermentora i lagune i naravno motora koji proizvodi struju. Mi smo išli po tom tarifnom modelu koji je zaista bio dobar u to vrijeme. Danas je drugačije, danas se radi po zakonu i pravilnicima, onda je bio tarifni model na snazi i evo do dan danas isporučujemo struju. I kažem, to je ono što je stabiliziralo i što nas je održalo zapravo u teškim vremenima što se tiče mliječnog sektora. S obzirom da je za mljekare 2012. godina bila iznimno krizna, za tvrtku Landija je ovo bio logičan slijed. Proizvoditi električnu energiju od tekuće gnojnice u kombinaciji s kukuruznom silažom nije jednostavno, jer koliko će električne energije biti proizvedeno prvenstveno ovisi o ishrani životinja. O tome posebnu brigu na farmi u Tordincima vodi Ivan Tremboš. On je stručna i kvalificirana osoba s diplomom Osječkog poljoprivrednog fakulteta. Moramo voditi brigu o naše zdravlje životinja, ali se naša farma veže na bioplin koji dalje mora od našeg stanjaka proizvoditi bioplin, pa je tako isto iznimno važan. I kvaliteta stanjaka kroz pH i kroz sam sastav i probavljivost kod životinja što dalje utječe na proizvodnju bioplina. Važan je i proteinski sastav krmiva kako u proizvodnji mlijeka, tako i u proizvodnji bioplina, kaže Tremboš. Danas koristimo na tržištu najkvalitetnije komponente za ishranu koje nam u ishrani pomažu da budemo rentabilniji, da naše životinje budu zdravije i da na vrijeme ostanu steone, da proizvodni postupak bude što kvalitetniji i što rentabilniji na kraju krajeva. Ulaganjem 6 milijuna eura u bioplinsko postrojenje i farmu, danas je ova tvrtka rentabilna i održiva, a kao takva je i prepoznata u Slavoniji, regiji koja je danas bazen ovakvih projekata proizvodnje električne energije iz biomase. Jednom kada se uključe fermentatori, bioplin se neprestano proizvodi 24 sata na dan. Ovdje vidimo miješaču jamu u kojoj se miješa, znači taj stajska gnojnica i kukuruzna silaža. Dalji proces je zagrijavanje i miješanje, stvaranje kompaktne mase. Prebacuje se u fermentere, znači to su, iza nas vidimo ove kupole, gdje fermentacijom nastaje plin, jel? Metan koji pokreće motor, potom generator. Na koncu dobivamo električnu energiju. A je li sve u redu s postupkom proizvodnje bioplina u fermentatorima, jasno se vidi u ovoj prostoriji, koja je svojevrsno srce za praćenje sustava. Dobivena električna energija se predaje HEP-u kompletno, jel? Tako da mi koristimo iz mreže energiju, a našu energiju predajemo isto HEP-u u daljnju potrošnju. Kao povlašteni proizvođači potpisali su ugovor s hrvatskim operatorom tržišta energije i to na 12 godina po cijeni od 1 kune i 40 lipa. Što se tiče bioplina, tu proizvodimo struju za tržište, za prodaju. Imamo status povlaštenog proizvođača električne energije. A što se solaraca tiče, to smo išli na EU fond za vlastitu potrošnju. Tako da nam je tu bio 70% povrat i evo, prošli smo. I već drugu godinu praktički imamo solarce i smanjili smo si značajno troškove električne energije. Investicija postavljanja solarnih panela na krovište farme vrijednosti je 1.200.000 kuna, za koju su prije 2 godine ostvarili subvenciju od 85% iz programa ruralnog razvoja. Za vlastitu potrošnju imali račune nekih 60.000 kuna. Evo, u ljetnim mjesecima to je svedeno na 30.000 kuna. U slučaju ove poznate tordinačke tvrtke pokazalo se da poljoprivreda i obnovljivi izvori energije mogu ruku pod ruku. Ovo je samo jedan primjer održivosti sustava koji se 2012. godine zbog problema s aflatoksinom mogao urušiti kao kula od karata, no ipak nije. Dakle, u najtežim vremenima bioplin je bio taj koji je stabilizirao
i opstanak i vraćanje kredita. Danas postoje i kvote za te stvari. S druge strane, ukoliko koristite sredstva iz fondova Europske unije, ne možete biti proizvođač za distribucijsku mrežu, nego isključivo za vlastite potrebe, jer bi to bilo poticanje po dvije osnove. Tako da danas nešto su i lošiji uvjeti. S druge strane, bioplinska postrojenja su uglavnom vezana na farme, a znate i sami kakvo je stanje u stočarstvu. Znači, ni nemamo potencijala što se tiče farme više da bi se išlo nekako intenzivno u izgradnju bioplinskih postrojenja. Poštovani gledatelji, dragi poljoprivrednici, toliko u ovome izdanju emisije Zlatna dolina. Hvala za pozornost, ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.